Jednom kreirani predložak možemo dalje primijeniti na postojeći dokument i umetnuti novi radni list koji je zasnovan na našem predlošku. Za primjenu našeg predloška na drugi dokument otvorimo već postojeći dokument. Kliknimo na Otvori u alatnoj traci Standardna. Ako je potrebno, preko polja Pogledaj u možemo promijeniti trenutak. Dvostrukim pritiskom lijeve tipke miša na dokument Chapter 5b otvorimo ga. Dokument koji smo U narednim lekcijama ćemo se pozabaviti temom uokvirivanje i grupiranje podataka u Microsoft Excelu. Poslije uspješno završenih lekcija koje se bave grupiranjem podataka, pogledajmo sada kako možemo povezivati podatke u Excelu. Kada povezujemo podatke, potrebno je naglasiti da je jedino moguće povezati vrijednosti s radnog na A6 do B11. Kako podatke želimo podijeliti po imenima koja se nalaze u stupcu A, moramo odabrati i dio stupca A koji sadrži ova imena.